Da ne vrijedi, ne bi tako dugo ni trajalo prijateljstvo između dvije škole, kaže direktor srednje škole iz Sežane iz Slovenije Dušan Štolfa. Mi smo tu prepoznali jedan potencijal druženja, prije svega prijateljstva, pa izmjene iskustva. Tako je onda kad smo vidjeli da djeca to voli, da vole da dođe ovdje, da upoznaju nove prijatelje, pa da se čak i poslije toga druže, da se to ne prekida, pa da se čak i neke porodice se poprijateljile, pa dođu oni na obilaske ovdje, ovi iz Vornika u Sežanu i naše krajeve, onda smo naravno rekli da moramo to nastaviti. I ono što je izuzetno značajno, mi širimo ovo prijateljstvo, tako da njihova škola partner iz Barcelosa, iz Portugalije, će također biti i naša škola partner. Postižemo da naša djeca i također djeca iz Sežane vide neke različitosti koje postoje definitivno među nama, a u suštini, ko što rekoh u obraćanju, mi smo samo svi ljudi koji žele da žive bolje, da rade više, a ovo je jedna od prilika da se neka iskustva razmjenjuju kako kod nastavnika i direktora naše dvije škole, tako i kod naših đaka. Gosti iz Sežane, 11 učenika, 2 profesora i direktor, boravit će u Zvorniku 3 dana, a pored prijema kod gradonačelnika i obilaska škole, posjetit će kompaniju Alumina.